Predstavljamo izložbu HD Lurijeka. Ovo je 74. godišnja izložba naše udruge. I malo je drugačije upravo po tome što su nas mjere prisilile da nemamo otvorenja, nego izložba je jednostavno otvorena za posjetitelje. Ove godine prijavilo se 48 autora. Selekciju radova radio je Umjetnički savjet HD Lurijeka, a to su Zdravko Milić, Dražen Filipović Pegla i Borislav Božić. Prisutni su mnogi radovi, zastupljene su razne likovne tehnike. Imamo od fotografije, crteža, slikarstva, skulpture, nešto malo novih medija, instalacija. Međutim, sve skupa uspjelo se objediniti u jedan zanimljiv koncept, tako da vjerujem da će posjetitelji moći izabrati i vidjeti ono što je njima zanimljivo i drago. U ovom prvom dijelu prostorije su zastupljene i crteži, fotografije. Tu imamo našeg dragog istoga Žorža koji je neizostavan na našim projektima kao i kulturi grada Rijeke. Imamo znači, i ljude koji nisu iz Rijeke, koji dolaze nam iz Kastva Branko Kukurin, zatim sa Krka Igor Gržetić. U središnjem dijelu nekako smo istaknuli slikarske radove, tu od jednih minijatura, ali vrlo upečatljivih su radovi u akvarelu Mirande Bačić, zatim imamo Dražena Filipovića Peglu, Dalibora Laginju, tu je i Silvija Golja, znači autorica koja je tek prošle godine ušla u članstvo, pa onda na taj način nam je drago kad neki novi autori se prijave i na našu godišnju izložbu. Unutar prostora su skulpture, imamo recimo jednu malu instalaciju Tajane Master. Isto tako možemo istaknuti Emila Mandarića koji je čovjek slijep i koji je znači, rukama uspio izmodelirati i stvorio jednu zbilja dojmljivu vizualnu cjelinu. Znači rad koji se isto tako može doživiti i sa opipom. U zadnjem dijelu galerije stavili smo radove koji su malo većih dimenzija i dominantni, kao što su rad Tonija Belobrajdića, našeg umjetnika koji nam dolazi iz Australije. Dojmljivi su radovi Jelene Cetinje koji imaju jednu novu dimenziju iz svjetla, kao i rad Ane Hrčan-Šojat koji je posebno zanimljiv i lijepog naslova, znači ljuske zlatne ribice, aludira na jednu ekologiju i može se doživjeti kao jedna slika želja za novu godinu da što manje otpada bude na svijetu i da se više baziramo na jedan zdravi život u prirodi. Imam u biti cijelu seriju radova na temu Rorschachovog testa, ali u biti zamislila sam to kao neku interaktivnu instalaciju u kojoj bi posjetitelji mogli zapisivati svoje ideje. Rad se zove Vortex i u biti vidim to kao neki prolaz preko kojeg će posjetitelj moći se poigrati sa svojim asocijacijama i dobiti nešto od toga. Njihove vizije su mi pomogle da i sama malo bolje vidim. Recimo, ovaj me podsjeća, ovaj dio, na dve ribice koje se ljube, ovaj dio na mačku, na raka, može podsjećati na cvijeće, ovaj tu me isto na svašta podsjeća. Više mi je ovako neki morski, radila sam ga po ljeti pa mi je imam neke morske asocijacije.